Filipe, stvari Darko djel, doš dan. Pozdrav svima još jedan put, dakle tema zbrinjavanja viška radnika ili tehnološkog viška u sustavu Zagrebačkog holdinga D.O. kao i 5 još povezanih društava iz grupe. Nažalost je tema od 30. prosinca prošle godine. Iako smo naravno svjesni činjenice da se o problemima u Zagrebačkom holdingu govorilo dugi niz proteklih godina, dakle od negdje 2006-2007. godine kada je Zagrebački holding formiran prema uzoru na neke druge holdinge, ponajviše holdinga iz Beča. Ono što je činjenica da u ovom trenutku u ovaj program, ovaj prijedlog koji smo dobili, nema ni jednog jedinog argumenta ili jednog jedinog prijedloga kako će u budućnosti Zagrebački holding funkcionirati. Za to netko treba odgovarati. Ali isto tako, sada organizacijska struktura holdinga će ostati ista na podružnice, sustav odgovornosti će i dalje ostati ovakav da niko za ništa nije odgovoran i onda ćemo kroz godinu, dvije ili tri reći ne, nema 5 milijardi kuna dubioze, ima možda 10 milijardi kuna dubioze. Uglavnom, ja bi samo poručio našim članovima pa i radnicima da ćemo poduzeti sve pravne mjere, da se ne moraju brinuti za svoja radna mjesta, da ćemo poduzeti sve akcije koje budu potrebne, evo kako je predsjednik ovo sam naglasio i zajednički ćemo koordinirati svi sindikati. Se tu ništa ne vidi program rada, program zbrinjavanja radnika. Ne vidi se, konačno holding nije ni imenovao ni voditelje pojedinih podružnica. Na ovoj konferenciji za novinare i ja bih rekao više riječi o povezanim društvima u gradu Zagrebu, s obzirom da se ovih dana sve više i stalno ističe holding i njegove podružnice, a zapravo isti problem imamo i sa povezanim društvima.